Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaše, evo objavio sam video kako Ivan Penava znači polagao je vijenac Crvene armije i srpskim partizanima još 2017. godine kao gradonačelnik Vukovara, a ove godine da vas jednostavno prevari, jer sad ne smije da ne izgubi glasove, sada je poslao svog pročelnika u gradu Vukovaru. Ali danas nije Ivan Penava na tapeti, nego Nikola Grmoja. I Nikola Grmoja isto na 22. lipanj zajedno sa gradom Metkovićem polagao vijenac i palio lampaše Titovim komunistima, danas se zovu antifašisti, i to je još jedan dokaz, ni Most, ni Domovinski pokret, da ne govorim suverenisti, HDZ, cijela oporba u Saboru zajedno sa HDZ-om, to vam je sve pod kontrolom. Oni svi mogu u jugoslavenske udbaše, komunističke, bolševičke, velikosrpske medije u Hrvatskoj. I to vam je sve prevara. I danas mi se čak jedan javio, kaže, joj, pa to nije Ivan Penava. Ne, ne, idi na stranice grada Vukovara pa ćeš onda vidjeti da li je ili nije. Znači, ljudi kad vide, ne vjeruju. To je nevjerovatno. I kad vide, i kad javno kažu pozivam Plenkovića na suradnju i koaliciju, i oni to još i čuju da on to govori. Ne, oni ne vjeruje da on to rekao, a čuju i vide. To su vam ti glupi Hrvati bez mozga koji njima vjeruju samo zato što su u medijima. Jer ako ste u medijima, u njihovim medijima, onda ste za te glupe Hrvate bez mozga bogovi na zemaljskoj kugli. To vam je danas istina. Znači, evo ga, i Grmoja je na strani komunista, bolševika, onih koji su ubijali Hrvate, naše djedove, naše bake, djecu 45. godine bez suda i presuda. I danas oni vladaju Hrvatskom. Komunisti, veliko Srbi, bolševici vladaju Hrvatskom državom. A vi im vjerujete. Evo ga. Vjerovat ćete Mostu da je Most desna stranka. Nije. Nije Most nikada bila, niti bude desno orijentirana. A Most sutra ide na izbore sa suverenistima, a nakon izbora koaliraju sa SDP-om i sa Možemom, jer njihov mentor je Zoran Milanović. Zapamtite to. Zapamtite što je Dražen Kelemunac rekao. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Bez borbe nema slobode, nikad nam neće oduzeti, zabraniti naš pozdrav za dom spremni, Bog i Hrvati, Hrvatska Hrvatom, a ja se odjavljam s našim pozdravom za domovinu spremni.